Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Planinarski dom Ruište organizira vikend homeopatije, koji će se održati od 14. do 16. lipnja ove godine, a o tome ćemo u današnjim Vijestima Plus razgovarati s glavnom organizatoricom događaja, gospođom Ružicom Ivanović. Gospođo Ivanović, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i dobro jutro. Pa evo, kažite nam za početak što se to podrazumijeva pod pojmom homeopatija. Pa pod pojmom homeopatija se podrazumijeva više načina liječenja i pošto ja nisam stručna o tome, najviše bih voljela da se svi zainteresovani pridruže nama na Ruištu kada će 14. do 16. taj vikend biti organizovana radionica o tegobama, stanjima i emocijama iz polja homeopatije i koji je inače vrlo širok pojam, tako da ćemo mi to suziti na nekoliko grana. Ali također će biti priče i o Bachovim kapima, to su cvjetni pripravci kojima se liječe neka stanja i tegobe u kojima se svakodnevno nalazimo ili kroz duži period u životu. Još nekoliko stvari koje će biti tu uključeni pored homeopatije, tako da homeopatija je jedna od radionica ili aktivnosti koje će biti na Ruištu taj vikend. Uz to će još biti i zvučna kupka koju će voditi Alma Tuzi Lepir uz gongove, tibetanske zdjele i još različite instrumente koje ćete vidjeti, to jest oni koji nam se pridruže biti u prilici da to vide, osjete i iskuse. Kažite nam, jesu li potrebne prijave za događaj i ako jesu, na koji način se zainteresirani mogu prijaviti i koja je cijena sudjelovanja? Da, potrebne su prijave za događaj radi ograničenog broja ljudi koji može stati u dom i učestvovati u radionicama. To možete uraditi putem naše Facebook stranice Planinarski dom Ruište ili Instagram stranice istog naziva, ali također i putem maila planinarskidomruište@outlook.com ili putem broja telefona gdje se javljate meni, a moj telefon je 063 188 652. Cijena radionice je 150 maraka i to uključuje zvučnu kupku, radionicu o homeopatiji, jogu, obroke za ta 3 dana, to jest 2 dana jer je u stvari počinje u petak navečer, i spavanje u planinarskom domu. Vi u planinarskom domu u Ruištu organizirate različite događaje tijekom godine, pa što planirate tijekom ljetnih mjeseci? Pa to ćete još vidjeti, objavljivat ćemo na svojim stranicama, ali sigurno u toku ljeta jednu ljetnu školu za djecu u prirodi, pošto smo prošle godine imali odličan odaziv i djeca su se odlično zabavila. Također nekoliko akcija čišćenja, mi smo uvijek tu sa sakupljanjem ljekovitog bilja i njihovom preradom, tako da nam se možete pridružiti u tim akcijama. Također sadnja njive i upoznavanje malo sa biljkama i različitim biljnim kulturama i sve ostale događaje možete pratiti na stranici. Kao i svakog ljeta organizovat ćemo likovnu koloniju, ali te informacije tek će u budućnosti se pojaviti sa više detalja. Tako da preporučujem da pratite našu Facebook stranicu ili Instagram i tim putem možete saznati, ali možda je čak i najbolje doći i posjetiti nas na Ruištu i direktno doživjeti sve te blagodeti koje mjesto nudi. Evo za kraj još ako imate nešto poručiti slušateljima, odnosno pozvati ih da se pridružemo ovom vikendu homeopatije. Pa da, pošto je ovo posljednji neki voz proljetnog čišćenja, ja preporučujem svima da se, koji su zainteresovani za jedno ovakvo druženje, da nam se pridruže. Biće prvenstveno opušteno sa ciljem da se okrenemo sebi, svojim potrebama i osjećanjima uz vježbe, pokret, razgovor, slušanje. I mislim da će biti veoma ljekovito, mi smo se jako potrudili, tu će biti naravno i zvuka i različitih vibracija od instrumenata i priče i naše voditeljice su vrlo obrazovane i jaki u svojim poljima, tako da mislim da svima može prijati i goditi prije nekog ulaska u ljetne aktivnosti koje su isto tako zahtjevne za organizam. Tako da eto, dođite, pridružite nam se, ko ne može u petak 14. neka dođe u subotu ujutru 15. jer tad počinje glavni program. Radionica kreću od 10 ujutru u subotu i traju do 16 sati u nedjelju. Gospođo Ivanović, vama veliko hvala što ste se odazvali našem pozivu i upoznali nas s ovim događajem.
Hvala puno. Pozdrav. Nadam se da se vidimo. Gošća u našim današnjim Vijestima Plus bila je gospođa Ružica Ivanović, glavna organizatorica događaja kojeg organizira Planinarski dom Ruište, a riječ je o vikendu homeopatije, koji će se održati na Ruištu od 14. do 16. lipnja. Nama u nastavku slijede kratke reklame, a potom se vraćamo našoj najboljoj domaćoj glazbi.